Poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Planetri. Za ljubitelje sporta i navijače Hrvatske nogometne reprezentacije danas je jedan od najvažnijih dana koji će biti upisan u hrvatskoj nogometnoj povijesti. A kako će utakmica završiti, to ćemo još vidjeti. Naime, ostala su još 3 sata. Kako biste se manje nervirali i lakše dočekali taj nogometni ogled sa Argentinom, ja predlažem da ostanete uz nas i budete uz našu rubriku Riječ Kaura. Danas je se održao kolegi riječkog gradonačelnika. Teme su bile stipendije i subvencije malom poduzetništvu. Na kolegiju gradonačelnika prihvaćene su konačne rang liste za dodjelu stipendija učenicima i studentima, i to u 3 kategorije. Po darovitosti, socijalnim kriterijima te za deficitarna zanimanja. Ovim tima materijalima zapravo ove ćemo godine stipendirati 48 novih učenika i studenata, neovisno o kriteriju po kojem su ostvarili pravo na stipendiju. Riječ je o zaista 48 iznimnih, vrijednih, mladih ljudi koje treba i nagraditi i prepoznati. Glavni cilj stipendiranja je učiniti život i učenje kvalitetnijim te lakšim, ali i nagraditi ih za trud. Program stipendiranja provodi se odavno, kako u kojoj kategoriji, ali kroz ovaj program prošlo je jako puno naših stipendista i zaista je veselje sresti neke od njih koji su danas već evo odrasli ljudi. Na kolegiju gradonačelnika predstavljeni su rezultati javnog poziva za podnošenje prijava za dodjelu nepovratnih subvencija subjektima malog gospodarstva na području grada Rijeke. Prihvaćene su 173 prijave, podnesene od strane 150 gospodarskih subjekata. Cilj subvencija je znači povećanje tržišnog potencijala i konkurentnosti riječkog gospodarstva putem dodjele subvencija za dio troškova za ugradnju strojeva i opreme, za povlačenje sredstava iz fondova Europske unije, subvencioniranje troškova poduzetnika početnika, certificiranja, digitalizacije. Sredstva za subvencije iznose ukupno 2 milijuna i 500 tisuća kuna. Sve je spremno za drugo izdanje priče, zimske priče iz Benčića. Što nas sve očekuje, doznao je kolega Nedo Donato u prilogu koji slijedi. Drugo izdanje zimske priče iz Benčića, čiji je program ispunjen raznim aktivnostima, odvijat će se od 15. do 22. prosinca u prostorima Dječje kuće Muzeja grada Rijeke i Muzeja moderne i suvremene umjetnosti. Tu je razno raznih, znači od nekakvih kinoprojekcija, radionica, međugeneracijskih radionica, pričaonica, buvljaka, ne znam, stvarno bogat program. Od čak 67 događaja, 18 ih čine kinoprojekcije. Tim da evo naglasak na ove nekakve kultne crtiće kao što su Čarobnjakov šešir, Čarobna šuma, ali imaju evo, ono, stvarno hvale vrijedan potis da su to nekakve inkluzivni, odnosno imamo dvije inkluzivne projekcije, jedan od tih je i Vlak u snijegu, znači da će djeca i odrasli koji su nagluhi ili gluhi moći pratiti s obzirom da će biti titlovi na znakovnom jeziku i obični titlovi. Obiteljski kviz također je dio programa. Evo, zašto se ne bi zabavljala i cijela obitelj, naravno u našem Baltazaru, jedan čarobnjački kviz, evo da se okušamo, omjerimo snage znanja o jednom poznatom, kako se ono zove, čarobnjaku. Za većinu programa ulaz je besplatan. A atmosferu će dodatno začiniti blagdanska kućica u dvorištu Benčića, koja će nuditi napitke i ukusne zalogaje za sve posjetitelje zimske priče. Efektan odaziv, očekujemo da se ono radionice popune do sutra. Svaki dan moving, minglec, zezanje, vidjet ćemo. U program su uključena i 2 gostovanja, meteorologa Zorana Vakule i astrofizičarke Vernese Smolčić. A o zimskoj priči razgovarat ćemo i u studiju, pa ja pozdravljam Ivana Šarara, pročelnika za kulturu grada Rijeke. Bok. Bok, večer. I Kristijana Benića iz Gradske knjižnice Rijeka. Dobrodošao, Kristijane. Hvala na pozivu.
Evo, svako malo se u ovom studiju nalazimo kako mi predstavili programe koji se događaju u Art kvartu Benčić, posebno nekako u dječjoj kući. To je najbolji dokaz da su zapravo ulaganja u zgrade imala smisla, da su sad te zgrade dobile i svoju dušu, odnosno svoj život. Ivane? Pa da, zapravo smo, zapravo ja na tiskovnoj konferenciji povodom zimske priče sam toga zapravo postao svjestan. Program je stvarno kilometarski, o tome će nešto više Kristijan, ali činjenica da kuće počinju živjeti. Tih nekoliko godina koliko smo se bavili građevinom, sami smo se uhvatili u zamku da smo fascinirani betonom i kvadratnim metrima i slično, a zapravo tek sad kad život nastaje i nastajaće još u godinama koje dolaze, s obzirom da imamo još tamo nešto posla, zapravo polako počinjemo shvaćati koliko je ljepše raditi u novom okruženju. Dječja kuća je poseban primjer jer je stvarno nešto novo. Muzej je bio na lokaciji A, sad je na lokaciji B, ljepši, veći, novi i slično, ali dječja kuća je na neki način za sad se pokazala kao prava stvar. Pokazalo se da što organizirani programi pojedinih ustanova ili udruga, što neki potpuno novi programi, rođendani, obilasci, što zapravo sam taj prostor dnevnog boravka, ja recimo stvarno često dva ili tri puta tjedno sam tamo, što zbog programa, što zbog nekih dogovora, što zbog i dalje postojećih građevinskih gradova, zapravo se iznenadim koliko ljudi tamo dođe samo da bi bili u tom prostoru, da bi se opustili, da bi ta neka djeca, bez obzira da li su bebe koje pužu po podu ili su školarci, da bi odradili nešto potpuno neformalno, skroz je na neki način ne promijenilo, nego polako mijenja navike naših sugrađana. Sad mi možemo se praviti pametni i reći to nam je bio i cilj. Da, bio nam je to i cilj, ali zapravo tek sad kad je to sve skupo opipljivo i kad tamo provodimo cijele dane, pogotovo ekipa kao Kristijan i Iva i oni koji stvaraju program cijelo svoje na neki način radno vrijeme, vidimo koliko smo dobili prostor sa nevjerovatnim potencijalom. Puno nam o tome kažu i ljudi sa strane, ponavljam, mi smo već na neki način potrošeni i stalno smo u tome i ne možemo se odmaknuti jer nam je svaki dan to posao, ali ljudi iz inozemstva, imali smo nekoliko sad zanimljivih konferencija i EU projekata, pa ljudi iz Hrvatske, pa smo imali onu ekipu gradovi, općine, prijatelji, djece. Puno su nam zapravo dali te informacije sa strane da zapravo osvijestimo kakvu mogućnost sada imamo i na nama je zapravo sada da je koristimo. Ova zimska priča je samo na neki način zimski tobogan, po ljeti imamo tobogan u zimi zimsku priču, znači velika koncentracija programa, ne želimo se boriti zapravo sa adventom i onim što on predstavlja, je samo neka nadopuna zapravo programskih sadržaja za klince. Ja osobno ne bi ništa izdvajao jer ima strašno puno svega. I sama si rekla o ovoj uvodnoj čakuli, zapravo je možda priča druženja i društvenosti bitnija od sad, da li je sve od toga, ne znam, vrhunske umjetničke vrijednosti, i dalje nam je puno bitnije da Art Kvart živi, da ga ljudi oprobavaju, testiraju, još puno ljudi nije možda tamo bilo nikad, zato tu ima i glazbe, i amaterske, i vrhunske profesionalne, i vatrogasaca, i disko kugle, i svega. Zapravo stalno nešto miksamo, ne želimo biti elitni i samo za odabrane, stvarno želimo biti za svih. Ovo je bila velika gradska investicija, još uvijek je, i mislim da Benčić mora biti za sve. On mora biti neka novi pristup kulturi i umjetnosti, ne smijemo si dozvoliti da tu dolaze samo oni koji znaju što je kultura, koji znaju što je umjetnost, koji za to imaju novaca, nego to mora biti novi dnevni boravak grada i, ajmo reći na neki način, to nam je i dalje misao vodilja dok radimo programe o kojima će sada više reći Kristijan. Da, da se dovežem na zadnju rečenicu, svi programi su besplatni, doplata ide samo za kinoprojekcije, da kinoprojekcije, a drugo je slobodan ulaz. Znači, oni su besplatni za korisnika, za građanina, za nas nisu, jer iza njih stoji neko ulaganje, uvijek neki projekt, neki fundraising, nekakav model njihovog financiranja. Kroz taj model nešto se dobiva, ali nešto i gubi. To je onako malo čak i ono metafizička tema. Ono što se sigurno dobiva je ta demokratičnost pristupa, ta generalno nekakva pristupačnost
kulture i nekakve malo sofisticiranije zabave koju se zapravo pruža najčešće kroz dječju kuću, tako da to je relevantna, ali nije i ključna tema ove cijele naše ove priče. Mi sigurno trebamo i razvijati različite modele u budućnosti kojima ćemo se baviti, koji moraju biti jamac i samoodrživosti cijele priče, gdje to zapravo sve skupa jedno ulaganje u život tog kvarta i te dječje kuće. Mislim, ono, samo da se naiva nadovežem. Mm-hmm. Zapravo sve ovo što se radi tamo u ovim uvjetima u kojima je to još uvijek gradilište, i to baš na jedan specifičan način koji jako određuje funkcije tog prostora. Ovo je sve ono eksperiment, ne, i ovo su ove posljednje dvije godine sve jedno veliko testiranje, eksperimentiranje, pokušavanje. Još je bila i korona. Ponekad, da, i neka priča koja onako ima ponekad i svrhu za nešto između nas, ne, znači da mi shvatimo neke produkcijske zakonitosti, da shvatimo neke kreativne zakonitosti koje su potpuno nove u takvom nekakvom ambijentu. Mislim, jedna je priča imati, ne znam, dječji odjel knjižnice od 250 tako kvadrata, a druga priča imati kompleksnu zgradu od 3000 kvadrata. Apsolutno. Tako da, sve je ovo ono jedan put učenja i ovo gradilište nam omogućava čak da smo malo i zaštićeni u svemu tome, da to na vrijeme sve pripremimo, jer kada sve ovo bude dovršeno i lijepo zaokruženo, potpuno jedan drugačiji komunikacijski flow u tom kraju, u knjižnica će pružati jednu potpuno drugačiju dinamiku, gotove retencije, gotovi kolektori, mislim to što imam govoriti, svima apsolutno mučno. Što kišom baviti. Da, ali evo, to sad ono kao ide prema kraju, ne, i onako čak se vidi malo to ono svjetlo na kraju tog tunela. I to će biti super. Da. Na koji način predstaviti uopće ovaj program, s obzirom da je riječ ovdje o kilometarskom programu, kako ste rekli na konferenciji za novinare, a ja sam ga pokušala isprintati, ali zapravo to je vrlo teško izdvojiti nešto. Možda možemo izdvojiti otvorenje. Ako nema ono, ako print nema 20 stranica, da, to kao ne radi, to je kriterij. To ni ne radite, onda mislim, šalim se. Pa mislim da, treba... Otvorenje četvrtak, ajmo. Da, tako je, taj četvrtak je recimo neki... U 17 sati. Početni dan. Program se sastoji od dva aspekta. Jedan je ovako možda malo više zabavni, pop, djelomično i gastronomski, ne, tako da funkcionira za sebe. U slučaju kiše, koja je vrlo vjerojatna, imamo tu sreću upravo toga da imamo, ne znam, Muzej moderne i suvremene umjetnosti koji će biti dobra baza da smjesti sav taj program. On je koncertne prirode. Tu će se i roditelji malo zabaviti. Pa da, to je isto da jedna intencija da se postigne ta kombinacija za tu jednu onu generaciju koja ima takvu potrebu. Rirok bubnjari, polaznici zapravo akademije Riroka i različitih njihovih programa kroz koje se uči bubnjanje će nas onako prvo razveseliti sa time, pa onda onako već pomalo vrlo iskusni pačamama ekipa koja onako ulični isto jedni svirački spektakl mali koji onako dosta dobro veselje, uz to paljenje naše disko kugle i mogućnost razgleda ono kvarta iz ove košare vatrogasaca koji će biti tamo smješteni. A zašto vatrogasci? Jer su vatrogasci vama susjedi? Oni su nam susjedi, to je priča o zajednici, oni su nam tu kad je poplava, oni su nam tu kad je požar. Svega imamo pomalo, tako da to je dio sad tog našeg... Sad ste ih bliže sebi. Sad smo, bliski smo za bilo koju intervenciju ili bilo koji trening koji je potreban. To je da, biti to zanimljivo. Tako da to, a drugi dio je zapravo najviše dječjo kućaški, gdje su to uglavnom neki različiti radionički formati ili filmski formati kroz program, prije svega Arkina, program posvećen klasičnim zapravo crtićima iz hrvatskog stvaralačkog područja, i to je onako dosta fora za pogledati ono Čarobnu šumu onako na ono velikom ovom platnu, ono to je neki totalno drugi feeling uz onu zvučnu tehnologiju koju imamo u tamošnjem kinu, tako da je to
dosta fora. 60 je događanja, da kažemo malo brojke, iako brojke zapravo ništa ne govore, ali ipak govore o količini. Možda privuku i naše gledatelje da pogledaju stranice, dakle kako Dječje kuće, da, tako i Grada Rijeke i svih institucija koje sudjeluju u organizaciji ovog programa. Dakle, programi se održavaju ujutro, poslije podne u večernjim satima, 21 radionica za djecu, 4 međugeneracijske radionice, 18 kinoprojekcija, 8 društvenih igara nadahnutih escape roomom, pričaonice, igronice, natjecanja, kvizovi, predavanja, pa čak i jedan zanimljivi buvljak za djecu, dakle razmjena igračaka. Da, to nam je, mislim, peto izdanje tog buvljaka. Ovo je prvo prosinačko zapravo. Zapravo građani su ti koji donose svoje suvišne dječje stvari u smislu igračaka, stripova, slikovnice ili tako nešto, i onda ih mogu razmijeniti s drugima za vrijednost koju oni smatraju da je vrijednost toga. Ono, uvijek je to bilo onako dosta simpatično, tako da će to biti i ove subote. Radionice, društvene igre će biti rješavanje zagonetki. Recimo, primijetila sam radionicu za DJ-eve, to mi se čini zanimljivo. Pa da, izrada čestitki od recikliranog papira, znači zeleni ste. Ima sve aspekte. To je hibrid, svega što je onako danas, rekao bi, aktualno, sve i trendy, i popularno, da, i što vole djeca, mladi. Inkluzija i romska apsolutno zajednica. Mislim, ono je Vlak u snijegu koji će se prikazivati u dvorani Arkina u suradnji sa Film Aktivom. Upravo kroz taj inkluzivnu lekciju zapravo o svemu tome, gdje je onako dosta jako kvalitetna i program Artkina, to situacija. Ovo za gluhe i nagluhe, to je tako što je spomenuto. Tako je, to je upravo u tom kontekstu. Možete potaknuti tim kišama i meteorološkim promjenama, dovoljite Zorana Vakulu? Da, Zoran Vakula, osim što je meteorolog, dobar, loš, meteorolozima je jako nezgodno. to uopće nije lagan život. Kada... Dobar, ali zanimljiv je. Da, on je i autor, tako da on već neko vrijeme stvara slikovnice koje uglavnom populariziraju meteorološke teme ili tu znanost. Tako je sada napravio i slikovnicu Pahuljasta, a kako je upravo zimska priča, baš se je to savršeno nekako poklopilo, da nam je on u petak 16.12. gost u dječjem odjelu Stribor u dječjoj kući. Mislim, upravo kad spominjem dječji odjel Stribor, on baš tijekom ovog ima onako jedan mali presedan, ono, radit će subotu cijeli dan, kao da je radni dan, i nedjelju veći dio dana od 10.30 ujutro. Upravo isto smo tog jednog osjećaja cjelodnevnog funkcioniranja, koji je nešto što se tamo treba ispitati. Kad smo već spomenuli Zorana Vakulu, ne smijem onda propustiti spomenuti i astrofizičarku Vernesu Smolčić. Da. I ona će držati također predavanje. Vernesa je, da, vrlo kvalitetna astrofizičarka, dobre međunarodne reference, posvećena popularizaciji tog područja, tako, nekako prosinac isto vuče na svemir, na nebo, na istraživanje. Mislim, slavimo sve te blagdane upravo zbog različitih astronomskih opažanja. Tako da je ono isto jako zgodna gošća. Uh-huh. Kad već imam ovdje pročelnika, onda moram postaviti pitanje ovo što se tiče građevinskih radova. Kako tu teku stvari? Evo, prije 2 tjedna bio nam je ravnatelj gradske knjižnice gost. Pa danas sam imao baš neki obilazak i jučer sastanak u ministarstvu. Recimo da se sada pripremamo da pokušamo uspjeti dovršiti knjižnicu do kraja 4. mjeseca. To nam je neki najbrži rok koji želimo uhvatiti, pa sad ako tjedan, dva ili tri... Pa neće, zato što je jako kompleksna selitba. Ja mislim, ti možda znaš, 180.000 svezaka mi moramo useliti u tu zgradu. Riječ je o broju i o slaganju, puno tu. Da. S druge strane, paralelno, pred 2 ili 3 tjedna su naši kolege iz Komunalnog potpisali ugovor na 6 mjeseci za dovršetak Okoliše. Tako da negdje kasno proljeće, rano ljeto, ono što je rekao Kristijan Benčić, će napokon prestati biti u ovoj testnoj fazi A, B ili C i zaokružit će se. Ja mislim jesen s ovom selitbom kompleksnom, kojim sam rekao, bi mogli zapravo biti gotovi sa svim. Znači, potpuno funkcionalna gradska knjižnica u potpunosti preseljena, znači mahat ćemo filodramatici i legendarnom palaco modelu,
koji traže neku novu budućnost, a nova budućnost počinje, znači, za Benčić u potpunosti gotov. Veselimo se jer stvarno taj tunel na kraju kojeg čekamo svjetlo je trajao dosta dugo, svašta smo prošli, potrese, pandemije, ratove i slično, ali mislim da je to ono... Poskupljenje. Da, ali, to još prolazim. Ali koliko god je bilo naporno, super je to iskustvo. Mislim, na kraju krajeva ono iskušenja naprave od tebe čovjeka, ne ono što si lako odradio, tako da... Tek nakon ovog, sad je feeling kao sad bi opet nešto za ozbiljno, jer sada, sada sve bolje znaš. Kad čovjek toliko zna, da, razumiješ. Da. Tako da na samom smo zapravo kraju, kad gledamo da smo 2017. počeli sa MMSU-om, sa radovima pa sa otvorenjem, to će biti ono ciklus od odluke kad se to isplaniralo, ono 10 godina ozbiljnih radova, ali ne može se, ja mislim, takav kvart napraviti puno brže. To što mi nekad poželimo da može, to je jedno, ali stvarnost je ovakva. Uh-huh. Hoće li na MMSU biti nekakvih dodatnih radova? Pa MMSU treba dovršiti, prije svega povezati ga iznutra da bi sam muzej mogao krenuti na one etaže treću i četvrtu gore. A meni lično, do sad nismo to ozbiljno tematizirali, meni se sve više čini da njegovo pročelje treba imati nekakav element više, a ne samo završiti ga, ofarbati i slično, zato što je MMSU takva zgrada i suvremena umjetnost možda pita neku intervenciju na pročelju koja nije samo ajmo opiturat baroknu fasadu, jer mi je nekako strah, ali to je stvarno moje privatno mišljenje, da će na neki način taj kvart biti malo dosadan ukoliko to bude sve samo fina, klasična obnova. Sad smo vidjeli ovu lijepu boju knjižnice, skinuta je skela, sve onako vrlo fino, decentno, pizzicato. Meni fali tu malo nekog movinga, tako da razmišljate. Da, nemoj to govoriti, baš je grafitabilna nova knjižnica. da. Ali MMSU možda pita neku intervenciju, možda neki displej, možda neki artizam, zato što, jer je to tako, kažem, takva je ustanova, možda bi trebalo malo dinamike. Nadam se da će u 23. ili 24. I to doći na red, možda putem EU fondova, tek sad kreće ta priča idućeg EU ciklusa, ali svakako da je ono kako sad izgleda, svi ne možemo dozvoliti da ostane dugo. Evo, hvala Ivane. Ovo su dvije ekskluzive koliko sam pratila da u medijima. Da. Hvala, baš sam sretna. Zadnje pitanje. Televizor, hoće li biti spreman za subotu ili za nedjelju? Ja gledam, da mi stavimo televizor, to bi nas napali jedni, pa bi nas napali drugi. Pa to, kao to, pa kultura, pa gledaju te nogomet i to. Mi imamo dva televizora, dva projektora, na svima sve možemo gledati, tako da vidjet ćemo, hoće biti 3-0 ili... Da. 4-1. Ali uglavnom... To. Sve možemo. Mi smo sad možemo i tu tajnu odati, a možda dobra informacija gledateljima. Ajde. Mi smo zapravo ovaj tjedan u Benčiću planirali da je početak udaren, znači četvrtak, petak, subota, nedjelja, da ljudi već pred onu histeriju, pred badnjak, se ne moraju baviti nama, kulturom i zabavom, nego da imaju last minute shopping i slično. Ali smo previdjeli mogućnost da naši nogometaši budi tako kako jesu, ali vidite kako mi izgledamo. Mi smo više ovako gluplji ekipa kulturnjaci i sad imamo problem da zapravo jak vikend u Benčiću se spaja sa jakim vikendom u nogometu, ali preživit ćemo i to. Samo da poplave ne bude. Tako je. Hvala vam, dragi ljudi. Uopće ne sumnjam da će biti zabavno kod vas. Dakle, bogati program, 60 programa, trajaće od 15. do 22. prosinca. Zimska priča iz Benčića. Svakako, pogledajte koncerti, filmovi, radionice, natjecanja, društvene igre, predavanja i buvljak. Hvala vam i vidimo se kada? Vjerojatno druge godine. Sve najbolje onda. Ne, vidimo se preksutra na paljenju disko kugle. Ali ovdje u studiju? I vatrogasci su tamo, tako da sve možemo. Sve može, bravo. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, mi ćemo sada pogledati, vidjeli smo kako izgleda zimska priča u Benčiću, a sad ćemo pogledati kako izgleda advent u Zajčiću. Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca pripremilo je poseban program za najmlađe. Advent u Zajčiću djeci je omogućio da u stručno vodstvo otkriju kazališne čarolije Galerije Zajc. Priča priču i o povijesti kazališta, ali je i interaktivna i o svakodnevici kazališta. U interaktivni dio spadaju i razni dijelovi kostimografije koje djeca mogu isprobati. Krune, šešire, mogu se poigrati sa našom maketom kazališta, malo paliti reflektore, zatvarati otvarati
otvarati zastor, okretati rundbinu, mogu se slikati u šumi Striborovoj, mogu pročitati šta se događa iza pozornice, čuti neke anegdote o kazalištu. Uz galeriju posjetitelji su danas mogli vidjeti i neke scene iz baleta Orašar, koji izvodi dječji plesni, baletno-plesni studij Riječkog kazališta Kamov. A sljedeću subotu isto tako fragment iz njihove nove predstave 2000 sekundi, koji izvodi dramski, isto tako dječji studio Riječkog kazališta Mladih Kamov. Advent u Zajčiću može se posjetiti iduće subote, 17. prosinca, a galerija je otvorena svaki petak od 17 do 19 sati i svaku subotu od 10 do 13 sati. A svi ove programe privlače i turiste, a šta o svemu tome kažu u turističkoj zajednici, doznali smo danas na Skupštini. U Rijeci je ostvarena rekordna turistička godina. Ove godine je ostvareno 22% bolji turistički promet nego rekordne 2019. godine i time možemo biti više nego zadovoljni, obzirom da znamo da je 2019. bila rekordna godina na turističkom rezultatu na području grada Rijeke. Najviše noćenja od početka godine do kraja studenog ostvarili su državljani Njemačke, Italije, BiH te Austrije. Također možemo biti zadovoljni sa rezultatima koji su ostvareni u svim vrstama smještaja, od hotela, privatnog smještaja, hostela. Strani turisti u Rijeci su boravili u prosjeku 3,5 dana. Tako da mi je drago evo, da smo postigli tu jednu sinergiju, da se Rijeka sve više pretvara u destinaciju u kojoj turisti borave više dana i da to više nismo samo destinacija u kojoj borave ili je određenom dijelu vikend destinacija, nego je to i 3,4 dana. Turistički razvoj Rijeke prepoznaju i strani investitori, poput izraelske grupacije Brown koja je kupila Jadran hotele. Veseli ulaganje u nove turističke kapacitete, naročito one sa većom kategorijom. Najave su naravno i za iduću godinu nekih investicija u kapacitete, neki su u procesu projektiranja, neki će možda već biti u izgradnji. Sumiranje turističkih rezultata bila jedna od tema sjednice Skupštine turističke zajednice grada Rijeke. Usvajanje plana rada za sljedeću godinu, u svakom slučaju to je glavna tema. Sljedeće godine turistička zajednica ide u izradu novog strateškog dokumenta, što je ključno da definiramo upravo smjer u kojem se Rijeka želi razvijati u sljedećih 5 godina. Glavna okosnica programa za iduću godinu je razvoj turističkih proizvoda, od manifestacija poput Rijeka Adventa i Riječkog karnevala, do turističke valorizacije spomenika Riječke industrijske baštine. Iz Rijeke selim u općinu Čavle, naime tamo je u subotu otvoren grobnički frankopanski advent. Loši vremenski uvjeti, vidjet ćete, nisu zaustavili drugo izdanje ove lijepe i zanimljive manifestacije. Neka Božić počne! Molim naše tri dame da i svečano označe početak adventa. Otvoren je grobnički frankopanski advent. Ni loši vremenski uvjeti nisu zaustavili drugo izdanje zanimljivog adventa. Pokazalo se zaista kao jedna izuzetna i posebna i drugačija priča i to nam je bio cilj da budemo posebni i drugačiji od drugih, jer adventa stvarno imamo na svakom ćošku, bi rekla, tako da po čemu ćemo se razlikovati, pa smo malo spojili tu našu povijest, baštinu i uklopili u predivan advent. Da bi ovakva manifestacija zablistala u punom sjaju, zaslužan je rad mnogih pojedinaca i udruga. Pa tu su Frankopanska straža Grobnik koji će nas evo dočarati nam baš upravo taj srednjovjekovni štih cijele ove manifestacije. Tu će se također pojaviti i svi drugi Frankopani iz cijele naše okolice, od Bribira do Trcata, koji će i plesati i pjevati, zabavljati nas. Obilježit će i obljetnicu bitke na Grobničkom polju. Pisanje pisma Djedu Mrazu na Čakavskom, čitanje bajki i dječja predstava samo su dio programa za najmlađe koji je sastavni dio Frankopanskog adventa. I uvijek je priređena neka likovna ili pripovjedna likovna radionica, kako prošle godine, tako i ove. Pričala sam im priču i sad nakon toga radimo zastave frankopanske koje će osvjetljavati cijeli ovaj dio. Projektom Putovima Frankopana restaurirani su brojni kašteli na području županije, čime su ovakve lokacije vraćene u funkciju. Sve aktivnosti su zajedno sa gradovima i općinama gdje se nalaze naši kašteli usmjereni upravo na promociju i brendiranje. Čak i u svijetu smo već dobili nagrade za naše brendiranje, za naše aktivnosti. U Hrvatskoj smo prepoznati kao najbolji evropski projekt od javnosti.
Koliko je brend prepoznat, govori podatak da je kaštel na području županije posjetilo oko 80.000 ljudi. Ovaj kaštel u adventsko vrijeme ima posebnu gastro ponudu za koju se pobrinula udruga Palentar. Pa je parijali smo hot dog, znači kobasica Panin i fritule. Mađe kobasice su od mesnice Žeželi, a isto i Panini su nam tu od peknice Čavjanka. Tako da sve je tu naše zgromišljenje. Jedan od ovogodišnjih noviteta je advent po domaću koji se odvija po brojnim ugostiteljskim objektima preko tjedna, dok advent na kaštelu nudi bogatu vikend ponudu sa različitim tematikama. Idući vikend imamo u subotu retro džir pa nam svira Infinity Band, a zatvaramo zapravo sa jednim dječjim adventom, tako da će dječica imati samo za sebe svoj advent. Za prvi vikend sa rock tematikom nastupio je band Whiteheads. Advent na kaštelu trajati će do 18. a advent po domaću do 23. prosinca. Evo nas u našem studiju, onome što nas čeka, čuli ste samo dijelić onoga što pripremaju u gradu Grobniku. Pričat će nam Ivana Cvitan-Polić, načelnica općine Čavle, i Rea Čargonja, direktorica turističke zajednice općine Čavle. Dobro večer, dobrodošla, drage moje. Hvala. Dobro večer. Kako je vrijeme u gradu Grobniku? Pa onako, prohladno, zdravo zimsko vrijeme. Odlično. Jeste li vi pripremili televizor i za koji dan? Pa ovako, mi smo se pripremili za finale i definitivno idemo na nedjelju. O suboti uopće ne želimo razmišljati. Držimo fige večeras našim vatrenima i zaista se uzdamo u njih da nam neće pokvariti program adventa u subotu, jer je nama zaista taj program toliko bogat i nakrcan, i ukoliko, ne daj Bože, utakmica bude u subotu, imamo jako puno posla sutra da to sve skupa izokrenemo i uspijemo na vrijeme odraditi, a da ništa ne izostane. Evo. A da i utakmica se pogleda. A i utakmica se mora pogledati. Ne, mi ipak računamo na to da će utakmica biti u nedjelju, odnosno da će naši danas pobijediti i da će u nedjelju igrati finale. Naime, u subotu ono što nas čeka u gradu Grobniku je frankopanski retro advent. Čuli smo band Infinity, ali tu su još neke stvari, tipo Marelica sa šlagom. Jesu, da. U biti smo ove godine napravili cijeli grobnički frankopanski advent po tematikama. Tako da smo prošli vikend imali rock džir, sad ćemo imati retro, tako da će biti Marelica sa šlagom, punč, rum, u biti cijelu gastro ponudu ćemo prilagoditi tom retro džiru, muziku također, a imat ćemo i frankopansku stražu u Grobniku koja će upotpuniti cjelokupni sadržaj od 6 do 8 dječje radionice, i ukoliko, ne daj Bože, izgubimo večeras, će biti prijenos utakmice, ali nećemo. Naravno, to svi vjerujemo. U nedjelju ste pripremili dječji advent od 11 sati. Tako je, od 11 do 15 sati. To je, ajmo reći da smo samo djeci poklonili taj advent. Znači, oni su glavni akteri tog dana. Biće pisanja pisma Djeda Mrazu na čakavskom dijalektu, pa će doći kočija po ta pisma, razne radionice, ludi balon, klauna srećka, i evo, neću sve otkriti, ali djeci će sigurno biti jako, jako zabavno, možda će i snijeg padati taj dan i eto, bit će sigurno zanimljivo. A možda dođe i vitez limeni. Možda i vitez dođe, tako da. Svašta će biti za djecu. U biti advent posvećen djeci, totalni dječji sadržaj. Zapravo i u gradu Grobniku uređenjem kaštela stvorili su se uvjeti da bi se moglo ovako nešto dogoditi. Prvi advent je oduševio stanovništvo i posjetitelji iz drugih općina i gradova, i ta priča se morala nastaviti. Ma, kaštel je stvarno jedna čarobna kulisa i što god radite u kaštelu zaista poprima jednu totalno drugu dimenziju. Mislim, realno, advent je jedno dosta nezgodno vrijeme za bilo kakvu manifestaciju. Evo, vidjeli smo i sami sad koliko je adventih okolo i koliko se to sve skupa teže održava i organizira. Evo, upravo iz tog razloga, ono što smo lani primijetili, vrijeme nas neće maziti u 12. mjesecu, tako da smo ove godine nabavili pagode, nabavili smo dodatno grijalice, bez obzira što evo sad ovu subotu smo imali zaista loše vrijeme, mi smo bili na suhom i na toplom. Zaista nikomu niš ni falilo, žao mi je da nije bilo više ljudi, ali je bitno da mi nismo odustali u svemu tome, i evo, pozivani ovom prilikom sve ljude, evo sad u subotu, dođite, dajte nam podršku,
podršku da nastavimo s tom manifestacijom i neće vam biti ni zima ni ništa, a neće vam faliti za jesti za pit. Osim adventa u gradu Grobniku, tu je advent po domaću u lokalnim ugostiteljskim objektima. Je, advent po domaću je ove godine zapravo pilot projekt. Jeli smo upotpuniti taj grobnički frankopanski advent koji se događa zapravo vikendima u Kaštelu. I šta ćemo raditi po tjednu, 12. mjesec, morali smo malo taj advent upotpuniti, tako da smo pitali naše ugostitelje i dionike našeg područja tko je htio sudjelovati. I u biti smo after job partije, božićne karaoke partije, svečano paljenje lampica, medenjake po domaću, svakakve nekakve zabave u našim lokalnim ugostiteljskim objektima. Tako da pokazali su jako veliku posjećenost. Evo, zadnja fešta je zapravo bila, stvarno mogu reći fešta, jer je noć kuhanog vina se pretvorila zapravo u feštu, jer je Hrvatska pobjedila u petak, tako da se u biti slavilo do ranih jutarnjih sati uz noći kuhanog vina u kafe baru Centar. Tako da pun pogodak, to ćemo svakako ponoviti iduće godine. Da. Još je tu događanja, dakle ovo što smo spomenuli, advent, ali zapravo prosinac u Čavlima donosi brojna događanja. Sveti Nikola je došao, podijelio je poklone. Nakon toga jučer je održana projekcija animiranog filma. Tako je, došao nam je Art Kino u goste. U biti nas je podsjetilo kako je naša dvorana u domu polivalentna i kako izgleda fantastično i kao kino. I ja se evo iskreno nadam da ćemo tu suradnju i dalje nastaviti jer su djeca bila oduševljena, a vjerojatno bi bili i odrasli da imaju priliku pogledati na Čavlima film. Evo, već sutra nas očekuje katedra Čakavskog sabora koja će i ovom manifestacijom proslaviti 30 godišnjicu osnivanja katedre. Napokon je svjetlo dana ogledala i monografija o radu katedre. Iskreno se veselim pogledati tu monografiju. Znam koji su bili problemi. Nažalost, prerano preminula Vlasta Juretić iza sebe je ostavila užasno, užasno puno materijala i mogu samo misliti kroz šta su prolazili njezini suradnicu kad su to sve trebali uobličiti i složiti. Evo, tako da i ja i ovim putem i sada čestitam na svemu što su napravili. Sutra će zaista biti svečano u domu. U petak smo proslavili 90 godina kluba NK Grobničan. Zaista jedan predivan, emotivan dan. Na najbolji mogući dan kad Hrvatska pobjedi Brazil. Super nam se potrefilo. Dobili su nagrade za životno priznanje. Evo, moj kolega Doris, dugogodišnji suradnik i u općini, sad i u Grobničanu, također preko 50 godina. Zaista jedna predivna, predivna večer, puna emocija. U četvrtak nas očekuje tradicionalni bal umirovljenika. No, to je najbolja fešta u Čavlima. Je, to je onako kad se razgibaju sve kosti. Dvije godine nisu plesali, da li će trebati podmazati, zaprkavam se. Zaista evo pozivam sve umirovljenike, pripremili smo im i gastro ponudu, odličan bend po izboru nove predsjednice. Evo, znači, imamo novu predsjednicu udruge umirovljenika, gospođu Jadranku, ovim putem pozdravljamo. Vjerujem da će ova njezina prva manifestacija biti vrlo uspješna. U našem klubu umirovljenika je jako živo. U subotu oni također imaju božićni domjenak. 28. imaju novogodišnji domjenak. A da ne kažem da se svaku večer nalaze i imaju razno razne radionice. Tako da, evo, živi se. Djeca, spomenuli smo djecu. Uz advent, dječji advent u nedjelju imat će i sajam svojih uradaka, koji obično ide u humanitarne svrhe, tako i ove godine. Je, tako da imamo i, mislim, u cijeli taj zapravo advent moram naglasiti da smo zapravo i sve te naše udruge uključili, tako da je tu i društvo Naša djeca, Čavle i katedra Čakavskog sabora, udruga Palentar, kafe bar Centar, evo, bez njih ne bi mogli i Frankopanska straža, tako da ne bi nikako mogli bez njih. Dali su svi taj jedan dio sebe u to da djelujemo u biti kao jedno u svemu, tako da bit će lijepo sigurno. Vjerujem. I djeca će imati školsku priredbu 20. utorak, tamo će se nastaviti prodaja njihovih likovnih materijala za humanitarne svrhe, a oni će pokazati što su naučili pjevati. Da, to je osim Kazabjanke jedna od prigoda kad dom puca po šavu. Vjerujem da će tako biti ove godine, pogotovo evo što kažem, dok je ova korona bila, svega su se ljudi zaželili. Znam da se razredi pripremaju, oni svaki imaju svoj nastup taj dan i taj sajam bude obično rasprodan. Nadam se da će, sva sreća da nam je advent prije školske priredbe, ne znam šta bi prodavali. Da, da. Kazabjanka je bila odlična. Je, nakrcan je dom. Oduševili su nevjerojatno, znači bili su u 6. mjesecu, nezapamćena gužva u Kaštelu. Nakon toga ponove za 6 mjeseci rasprodan dom. Evo, čestitke. Bravo. Što još imamo za najaviti i što još pred nama?
Aha. Ja, puno toga. Evo, najavljujemo, upravo danas, tokom dana se montiraju tabele na našoj Luizijani. O tome, evo, daću riječ direktorici, to je njezin projekt. Tako, evo... Da, znamo da Luizijana prolazi kroz Čavlak, tako je nastalo naselje. Naravno, tako je biti nastalo mjesto Čavle. I danas smo, evo, finiširali, zalijepili sve naljepnice. Evo, ovim putem bi se svima i zahvalila koji su bili dio tog projekta, kao i prethodnom direktoru Ivanu Salamonu, koji je, ajmo reći, tu priču započeo, ja sam ju nekako završila. Lijepa suradnja, težak projekt, ali evo, kad se ovako napravi, je stvarno lijep osjećaj i u biti će i turisti i lokalno stanovništvo imati priliku, možda ako nisu znali koje su te točke bile kod nas u Čavlima kuda je prolazila ta Luizijana, malo o povijesti Luizijani, pa možda i činjenicu da je i žirafa prošla Luizijanu i tako neke zanimljive stvarčice će biti na tim punktovima. Eto, zanimljivo, nisam to znala. Žirafa. Je, žirafa. Neobično. Pratit ćemo ono što radite i sigurno ćemo biti na postavljanju tih ploča, na otvorenju, dakle, te priče o Luizijani u Čavlima. Bilo bi poželjno. Hvala vam, drage moje, što ste došle u naš studio, najavite sve ono što se događa u vašoj općini. Vidimo se naravno na događanjima koja slijede. Znači, od petka Ula kafe, subota, nedjelja Kaštel. Odlično. U nedjelju navijamo za utakmicu. Apsolutno. U nedjelju. Sigurno. Kako drugačije završiti nego ovu emisiju, nego po meni nekako najljepšom nacionalnom navijačkom pjesmom. Može i Sretno naši. Sretno naši. Sretno. Igraj moja Hrvatska. Bok svima. Na ovoj cesti naučiš voljeti svoj život na njoj. Prvoj se loti daš lako smesti. Na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Oči sretne vide samo tvoje boje. I bude onaj osjećaj u meni da zauvijek te volim. Moja želja to je. Ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska. Kad te vidim ja srce mi gori. Srce mi gori. Ono vatreno, uvijek plantilo, neka se bori, za tebe borim, jer te čekaju sve gore i tvoje plavo more. Hrvatska, kad te vidim ja, srce mi gori, srce mi gori. Kada odrasteš u mome kraju, cesta tu nauči svu djecu kako.